Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn, govoreći na skupu Nove perspektive Sjeverne Makedonije u organizaciji Bečkog ekonomskog foruma, kazao je da je trenutno Sjeverna Makedonija jedina zemlja na Zapadnom Balkanu koja nema sporove sa susjedima i da je time stabilnija od ostalih dijelova regiona. Stalno me pitaju ko će prvi pristupiti EU, a moj odgovor je uvijek isti. Radi se o procesu zasnovanom na zaslugama, o regata pristupu i brzina pristupa zavisi od toga ko najbrže napreduje na tom putu. Počeli smo pregovore sa Srbijom i Crnom Gorom i trenutno te zemlje su formalno najnaprednije na ovom putu, ali to ne isključuje mogućnost da će Sjeverna Makedonija uspjeti da nadoknadi zaostatak koji ima, jer je jedina zemlja koja nema ni jedan bilateralni spor sa susjedima. U strategiji Evropske komisije za Zapadni Balkan smo jasno rekli da prihvatamo nove članice samo ako nemaju bilateralne konflikte. Nismo spremni da uvozimo konflikte. Sjevernomakedonski premijer Zaev objasnio je da je spor sa Grčkom riješen na način da su dvije strane prihvatile da dijele zajedničku historiju. Izrazio je nadu da će ovaj pozitivan primjer doprinijeti da se nastavi dijalog Beograda i Prištine i kasnije riješi i problem u Bosni i Hercegovini, što je ocijenio veoma potrebnim za cijeli region. Kada smo prihvatili da dijelimo zajedničku historiju, to nam je otvorilo mogućnost za budućnost. Sada smo zemlja sa novim imenom, naše smo rješenje za škakljivo pitanje o identitetu i imenu, ali na najbolji način za budućnost novih generacija u obje zemlje. Pronašli smo mogućnost kako da se priznamo da razdvojimo Makedonce u dvije zemlje. Mi smo stvarno sjeverni dio historijskog regiona. To je dobar primjer rješenja koje može biti primijenjeno na druge dijelove svijeta sa istim problemima. Europski komesar ukazao je na to da u Sjevernoj Makedoniji postoji politička stabilnost, jer je opozicija spremna na dijalog u skupštini, što bi, kako je konstatovao, želio i drugim zemljama regiona. Rekao je da je taj napredak urodio plodom i da najprije predstoji pristup Sjeverne Makedonije NATO-u, što bi, kako je dodao, trebalo da se dogodi do iduće godine. U poređenju sa drugima, situacija u Sjevernoj Makedoniji je bolja, jer se tamo opozicija ponaša kao prava opozicija. Konstruktivna je i učestvuje u parlamentu, u političkom životu, na način kako se očekuje u jednoj zreloj demokratiji. Posljednji predsjednički izbori su dokazali da je moguće zajednički napredovati. Hahn je izrazio nadu u uspjeh uvjeravanja skeptičnih članica da se otvore pristupni pregovori sa Skopljem što prije i kazao da je uvjeren da će to uslijediti još prije ljeta te da će prva poglavlja moći da se otvore do kraja godine.